Profesor dr. Fra Ignacije Gavran preminuo je prije 15 mjeseci i s tog aspekta premalo je to vremena da bi se javnost morala podsjećati na toliku ljudsku i fratarsku veličinu. No kako je ovakvoj Bosni i Hercegovini itekako potrebno primjera ugrađivanja svog intelektualnog i duhovnog potencijala u dobrobit svoga naroda, a istovremeno i svakog drugog čovjeka, onda dođe nasušno potrebno podsjetiti tko je bio Fra Ignacije. Misli to i ravnatelj Zavičajnog muzeja Visoko, koji je autor izložbe Saputnik bosanske povijesti, omaž doktoru Fra Ignaciju Gavranu. Ovo su briljantne stvari, ovo su vrijedne stvari, ovo se ne susreće svaki dan. Mislim da smo u Visokom mi i znali prepoznati kvalitet života i djela Fra Ignacije i ranije za njegovog života. Ja sam bio u toj ekipi, hajde da kažemo ekipi, ono je uvjetno rečeno, i Visoko i Visočani su se odužili Fra Ignaciju za života i nije mala stvar, prepoznali su svu ljepotu i draž i znanje dali mu plaket tu priznanje počasnog građana Visokog. A Fra Ignacije je rođen i Varešak. Mislim da smo možemo biti ponosni na Fra Ignacija, na sebe i sigurno je Fra Ignacije ponosa na nas. Na otvaranju izložbe prigodne riječi uputili su i načelnik općine Visoko te gvardijan samostana Svetog Bonaventure. To je razumijevanja jer on je bio i psiholog, poznavao je čovjekovu dušu, a sjećam se i kao ispovjednik, on je ispovjedao i đake i mene i tu je znao savjetovati fino, lijepo, da se prihvatimo kakvi jesmo nesavršeni, da trebamo ići prema cilju. E tako bi i svi mi kao ljudi trebali prihvatiti svoje slabosti i svoje sjene koje postojimo, njih zavoliti, njih pretvoriti u nešto možda i pozitivno, a onda nećemo te sjene vidjeti ići nas bost u oči ako vidimo neke mane kod drugih ljudi. Jer kaže, čovjeku smeta kod drugih ono što je kod njega skriveno, što ne prihvaća. Fra Ignacije je prihvaćao sve ljude i znao je i kritički se osvrnuti prema negativnim stvarima, ali znao i pohvaliti ljude iz druge, recimo religije, drugog svjetonazora, ako je nešto fino učinio. Ja se sjećam nekim čancima kada su recimo turski vremena baš samostalno bili skoro uništeni, onda su naši prijatelji među muslimanima trgovcima koji su uzajmili novac da frate spase, iako je bili drugi koji su progonili i uništavali. Dakle, tu je on bio čovjek objektivan, znači pohvaliti čovjeka, bez obzira bio pohvaliti njegove kvalitete, a prihvatiti one slabosti, imati razumijevanje za čovjeka kao što je Isus Krist imao razumijevanje za sve nas. Posebno emotivno i nadahnuto o Fra Ignaciju je govorila profesorica Željka Čorak s Hrvatskog instituta za povijest umjetnosti. Podsjetila je među ostalim na 6. postaju Križnog puta i Veronikin rubac, te ga ukomponirala u važnost prisjećanja na Fra Ignacija. Poruka te postaje je da je pamćenje nagrada, a onaj ko ne pamti, taj neće biti niti zapamćen. Fra Ignacije je pamtio, trudio se pamtiti, pamtio je stoljeća svojih prethodnika, pamtio je različite muke i sreće i to je sve negdje u sebi filtrirao i predavao na najbolji način dalje. Dakle, ova večerašnja manifestacija je bila jednako tako neko pružanje rupca i onaj ko uloži u memoriju, taj je memorijom nagrađen. Pa mi se činilo da je ova memorija svima nama ujedno i nagrada. A ako je netko bio učitelj u tome, sigurno je bio Fra Ignacije. Dani Fra Ignacija Gavrana završavaju se večeras održavanjem okruglog stola o životu i radu tog jednog od najvećih intelektualaca i teologa, jednostavno rečeno radnika na njivi Božjoj, te koncertom interreligijskog zbora Pontanima.